Sada se nalazimo u videu koji prati teoretsku lekciju joins gdje radimo konkretne primjere spajanja tabela. Krećemo po redu. Ovo je dakle onaj prvi primjer iz baze Northwind, znači bez alijasa. Znači upit koji jednostavno radi na dvije tabele bez korištenja alijasa. Znači dobili smo 830 zapisa, a znači poenta je da je from customers bez as inner join orders bez as. Znači moramo navoditi konstantno ime tabele tačka kolona, ime tabele tačka kolona. Ok, evo isti primjer sa alijasom, znači ništa se ne mijenja, osjetno je da kažem manji i vjerujte mi da na većim bazama i većim primjerima korištenje alijasa itekako može da smanji čak do polovine. Znači do polovine kverija, znači količinski može biti manje korištenje alijasa. Dobro, idemo na inner join. Znači evo prvo primjera za inner join. Znači ovaj primjer nam prikazuje kontakt name i broj narudžbe za svakog customera koji je uradio neku narudžbu. Znači pošto je inner, znači unutarnji spoj, znači prikazuje presjek dva skupa, to je samo one zapise koje imaju konkretno neku narudžbu. Znači dobili smo 830 zapisa, to je znači toliko narudžbi ima svog kupca u ove dvije tabele. Primjer ispod je u stvari inner join tabele proizvodi sa suppliersima, to jest dobavljačima. Znači ovdje ga damo za dati proizvod ime, odnosno naziv njegovog dobavljača, to jest gledamo koji dobavljač nam dobavlja koji proizvod. Supplier ID je u stvari spojno mjesto jedne i druge tabele, jer preko Supplier ID u produktima znamo ko je dobavljač. I naravno, sa F5 i Run ćemo dobiti 77 zapisa. Dobro. Idemo sada preskočiti par primjera i doćemo do ovdje, do malo da kažem kompleksnijeg primjera, gdje radimo znači primjer nad bazom također Northwind, tabela customers orders, a malo da kažem smo zakomplikovali stvari. U ovoj situaciji mi prikazujemo kupce i njihov grad. Znači prikazujemo kupce zajedno sa nazivom njihovog grada i narudžbama koje su radili, koje uključuju ID i broj narudžbe, ali samo onih kupaca koji dolaze iz grada koji počinje sa slovo R i to samo onih koji su narudžbu uradili 19.7.96. U ovoj situaciji koristim funkciju convert kako bi prikazao order date kao date and time, znači konvertujem u date time tip podatka i parsiram ga u formatu 104. Pogledajte u Books Online da je 104 u stvari prikaz da se prvo kaže datum, mjesec, godina. Znači da bude više logično nama prihvatljiv format zapisa. I redan to kasnije prema contact name. Znači, evo, znači dobili smo 61 zapis, znači svi oni koji dovolje sa R, ali pošto je operator OR, znači ovdje se nalazi ili datum, znači ili taj datum, znači imamo oni koji i nisu sa R jer ulaze u kategoriju ili, znači logičkog ili. Ok, vanjski spoj. Vanjski spoj dvije tabele. Prije toga, ajmo još jedan put raditi, znači join inner. Znači inner join, customers i orders. Znači, evo, znači pogledajte, imamo 830 zapisa, znači contact name i order ID. E, sad ćemo raditi left outer join. Znači, lijevi vanjski spoj ove iste dvije tabele. Broj zapisa 832. Šta to znači? To znači da postoje customeri koji nisu radili niti jednu narudžbu. Ako scrollamo na samo dno kverija, naćemo jedan od tih zapisa, evo ga, Marie, 0, i sada ako bi i dalje pretražili, našli bi, da kažem, i taj drugi zapis. Ako dodamo jedan order by order ID 10, znači da poredamo opadajućim redoslijedom, na samom dnu bi se trebalo nalaziti ta dva zapisa koja ulaze u kategoriju. Da, evo tu, znači dva kupca koja nemaju konkretnu narudžbu, to jest nisu radili niti jednu narudžbu u našem sistemu. Znači lijevi vanjski spoj. Ako sad pokušamo raditi znači desni vanjski spoj, da li postoje narudžbe bez kupca, dobit ćemo ponovo
830 zapisa, znači potpuno isto kao inner join. Zašto? Zato što nema niti jedan order, a da nema svog kupca. U nakrašnjem spoju dvije tabele, vrlo jednostavno, znači contact name iz customera, cross join, order ID iz tabele orders. Pošto ove tabele imaju malo više zapisa, doći do množenja, znači multiply, i bit će malo veći broj zapisa. Evo ga, znači dobili smo 75.000 zapisa, znači vrlo kratko, znači iz ove dvije tabele, mada teoretski njih dvije nemaju toliki broj zapisa, ali pošto je cross join, svaki zapis je uparen sa svakim zapisom, znači došlo je, da kažemo, do tog rapidnog povećanja broja zapisa, ali ovo, da kažem, nema konkretnu upotrebnu vrijednost sa strane logike ili poslovne funkcije sistema, nego više onako sa aspekta testiranja. I imamo primjer gdje radimo višestruki join, znači radimo order date iz tabele orders i product name iz tabele proizvodi. Međutim, nema direktne veze tabele orders i products, nego moramo ići posredno, znači preko order details. Znači, from order se zove inner join in order details, on order ID iz ordera jednak orderu ID iz order details. Nastavljamo samo join, spajamo se ponovo unutarnjim spojem sa tabelom proizvodi SP, on product ID jedne, jednak product ID druge, i ovdje samo jedan mali where da vidimo kako to radi. Znači, sve narudžbe koje su rađene, znači poslije, znači 7.8.96. F5 i dobili smo 2144 zapisa. Ovdje završavamo, znači, lekciju, spajanje tabela i primjere koji prate tu lekciju.